Brazilci pobjedili Crnogorce, 11 razlike. U ovoj skupini Češka plus 15 protiv Turske. 8 poena. Rusei Shinoyama je taj organizator igre. I obrambenog skoka ima ga na neki način. Shinoyama za tri, Hachimura, Hachimura nije pogodio, Fazekaš neće, lopta u koš, tri minuta. Još bez ubačaja iz igre, Japanci u drugoj četvrtini. Novi Zeland, Grčka i Crna Gora, to je bila jedna od najtežih skupina na svjetskom prvenstvu. Aco je s Brazilom zaista odradio fantastičan posao i igrao će protiv Češke. U pripremnom razdoblju su Amerikanci izgubili od Australije. Japan je Walker na 9 koševa. To je već... Nastavljen susret, skok Myles'a ta. Ovako, realno gledajući, Australija, potpuno su ga zaustavili Amerikanci, Hachimuru. Četrnaest poena, bez Smarta i Tatum, Amerikanci u ovom dvoru. Prvi strijelac utakmice. Promašaj Zicera. Zabija uz manje poteškoće. Brown 7 koševa u 30 sekundi, ukupno 18. Sjedinjene Američke Države tu realno ništa nisu mogli.